Poštovani, uvijek poštovanije, draže, dobro vam večer i dobrodošli u novo izdanje emisije Presjek u programu Kanala RI. Čast i zadovoljstvo, upravo mi rekla, nakon studenog ponovo pozdraviti u našem studiju uvaženu gošću, gospođu Daliju Orešković. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala što ste me pozvali u emisiju. Kako ne bismo kad ste danas bili u Rijeci? Predstavili ste svoju odbor, podružnicu. Što se danas događalo na Marini? Okupili smo ljude koji su naši simpatizeri, naši budući članovi, ljudi koji su čekali kao zapete puške da neko posluša što i oni imaju za reč. Predstavili smo one koji će biti nositelji nekakve inicijative i budućih ogranaka kako regionalnih, tako i lokalnih. Vidio sam na društvenim mrežama, odmah se zarolala ta priča i fotografije. I koliko sam uspio shvatiti, posebno ste zadovoljni reakcijom ljudi koji su bili tamo, njihovom aktivnošću. Pa meni je ovo prvi ovakav susret, ovako formalan, i iznenađena sam. Dakle, svima je nama politika nešto novo. Većina ljudi koji su se tu okupili nikada prije nisu bili članovi niti jedne druge političke stranke. I koliko god da sam i ja sama dugo imala averziju prema tome što znači ustrojavati stranku, što znači organizirati ljude, što znači dolaziti na takozvane mitinge ili stranačke sastanke, danas se ta percepcija potpuno rastopila. Mislim da je ovo i po energiji, i po svjetonazoru, i po načinu pristupanja stvarima bitno drugačija stranka. Ovo su ljudi koji žele promjene i žele koristiti svoje znanje i životno iskustvo da stvore neko novo javno dobro. Pričat ćemo o tim promjenima i što uopće vi, odnosno vaša politička opcija, nudi. A sada probajmo biti malo i aktualni. Jučer, 10. travnja, veliki dan za sve ustaše koje drže do sebe, dan NDH. U Zagrebu je uglavnom proslavljen mahanjem zastava s crvenom petokrakom zvijezdom u čast kineskih komunista. Jedna onako čudna slika za dan NDH. Ma čudna slika općenito. Nije to dan NDH jer Hrvatska taj dan ne bi smjela ni ne slavi. Slave pojedinci koje unose nemir i pojedinci koje bi da imamo odgovornu, rekla bi moralnu, savjesnu, korektnu vlast davno eliminirala u samom pokušaju da napravi nešto sramotno kao što je to napravljeno jučer u Splitu. A taj kontrast Splita i Zagreba, onog što se događa na lokalnoj razini i na nacionalnoj, Kina koja je dočekana kao spas posrnulog hrvatskog gospodarstva, pokazuje svo dvoličje ne samo aktualne vlasti, nego i onih koji ju podržavaju. Jer da je takvu manifestaciju i takvo glorificiranje investicijskih potencijala Kine provodila neka druga politička opcija, čini mi se da bismo imali ponovno plinske boce nasred trga. Hoćete u stvari reći ono što sam ja i mislio pitati. Dakle, u zemlji u kojoj epitet, pogredan epitet komunjara vjerojatno znači jednu od najvećih uvreda koje možete izgovoriti nekomu koga ne volite i u kojoj je ustašizacija, ja bih rekao, jedan službeni politički državni ovaj program. Predsjednik vlade, okružen sa svojim poslušnicima, rekao bih vrlo radosno i ponizno, skakući oko komunista. Kako glasi vaše pitanje? Što biste htjeli da kažem? Što je pogrdno u Hrvatskoj danas? Kako ovo što ste koga? Vi već počeli. Dakle, u zemlji u kojoj se antifašiste vrijeđa komunjarama, državna vlast koja potiče ustašizaciju, slavi komuniste iz Kine, jer će nas oni vada izvući iz gabule. Da, da. Ma dobro, ali ja kad me netko vrijeđa, onda gledam i tko me vrijeđa, tko je taj koji nešto govori. Dakle, za mene je danas uvreda ili trebalo bi izvučati kao uvreda kad nekom kažeš da je tipičan HDZ-ovac. Što to zapravo znači? To znači jednu i vrijednosnu i moralnu devastaciju od načina kako je država ustrojena, kako ona funkcionira, kako se provode njezini zakoni, na kraju krajeva i sama ustavna načela. Kakva ustašizacija? Što je to? Dakle, to je za mene negiranje temeljnog dokumenta na kojem je ova država stvorena. Ona je stvorena na tekovinama antifašizma, a negiranjem svih mogućih doticaja i sveza sa bilo kakvom NDH-zijom. Pa vas ja sada pitam koga i koju državu štuju oni koji mašu crnim zastavama. Pa pritome, aktualna vlast koja se pravi da ne vidi ono što bi trebala vidjeti, a istovremeno koketira i reciklira nekakve stare ekonomske ideje i prezentira ih kao nešto spasonosno, stvarno je tragikomično.
samo ste se okrznuli od to, ali ja mislim da vrijedi pokloniti nešto pažnje tome. Dakle, u Splitu je dan NDH, proslavimo u stvari kako i dolikuje dan u NDH. Ne, dolikuje, slavilo se ustaške koljače, urlikalo se za dom spremni. Oni koji su slavili, proslavili su dan NDH baš onako kako dolikuju, kako i treba slaviti dan NDH. Sramotno, ali upravo tako. Međutim, jeste li vi čuli, a ja ne mogu tvrditi jesam li u pravu, međutim nisam čuo, ni Andrej Plenković, ni Kolinda Grabar-Kitarović, ni nitko koji nas vodi u ovoj državi nije ni trepnuo okom. A kamoli da je neko s lisičinama na rukama otišao u zatvor? Ne samo da nije trepnuo, ali ja bih rekla da smo krivi svi mi. Kolinda Grabar-Kitarović nije trepnula, niti je što čula, niti je primijetila kada se na stadionima, a ima tome već nekoliko godina, moglo čuti isto što više. Ne samo da ništa nije čula, nego je po njezinoj interpretaciji atmosfera na stadionu bila sjajna. Svi smo domoljubna. Dakle, svi smo mi kao društvo predugo tolerirali tu puzajuću ustašizaciju, ali s njome i negiranje temeljnih vrednota Ustava i zakona države koju smo stvorili. Zato sam i rekla da ovog trena država oteta, ali pri tome nisam mislila samo na ove vrijednosni, moralni i svjetonazorski dio isvrstavanja na pravu ili krivu stranu povijesti, nego generalno mislim da su sve ove ružne scene kojima mi svjedočimo jedan od paravana kojim se skrivaju malverzacije, korupcija, netransparentnost, jedno ponašanje koje kaže ja sam na vlasti pa ću raditi što god me volja i dogovarati se ispod stola s kim god me nešto volja. Da li je to netko ko u ime MOL-a i mađarskih vlasti želi kupiti ponovno dionice ili udjele u primjerice LNG-u. Da li je to jedan Šavorić koji kao eto, vrsni pravnik jedini može šapnuti na uho premijeru kakav zakon treba osmisliti, a onda na njemu i zaraditi. Da li je to strvinarski Knighthead fond ili netko drugi. Dakle, ova država ne funkcionira niti na jednom ustavnom ili pravnom mehanizmu i principu na kojem je satkana. O tome ćemo pričati. Pričali smo još i u studenom, a čini se da se otišli korak dalje kada smo pričali o temi koju također volim načimati ovdje. To je deinstitucionalizacija u stvari države o čemu pričamo, ali kasnije ćemo i o tome. Što će Start i Dalija Orešković kad preuzmu vlast u ovoj državi napraviti sa Skejom dok viče za dom spremni i tamo baulja po Splitu? Postoje li zakoni? Postoje li nadležna tijela i nadležne institucije? Pitam vas, što ćete učiniti? Točno to. Pa zna se ko podnosi prijave, zna se ko te prijave kasnije provodi kroz odgovarajuće postupke. Dakle, za što se zapravo Start zaleže? Za punu uspostavu vladavine prava. Dakle, za poštivanje pravnih normi koje donosi Hrvatski sabor. Nije da nama nešto u tom zakonodavnom smislu nešto bolno ne štima. Dakle, u zakonima se nešto može eventualno i popraviti, ali generalno naš pravni sustav ima smisla i drži vodu. Nedostaje provedba i nedostaje dosljednost, nedostaje jednakost u primjeni propisa. Dakle, on ne vrijedi jednako prema svima o kojem god propisu da se radi. Dobro, ali u ovom kontekstu za dom spremni je dakle, kakav je to zakonski okvir koji ne dopušta, ali ipak može proći? Ne, to nije zakonski okvir, to je skupina politička ljudi kojoj je određena politička garnitura dala nekakav legitimitet ili kvazi legitimitet koji su se dosjetili nečega što po njihovom razumijevanju stvari stvara društveni kompromis. Ja mislim da ga ne stvara, nego da razara temeljne vrijednosti koje bi mi kao jedno društvo, kao jedna nacija, kao jedna država trebali dijeliti. Ne postoji situacija u kojoj je nešto istovremeno i protivno Ustavu i po Ustavu dopušteno u iznimnim situacijama. Dakle, to je samo po sebi jedna bedastoća, jedan nonsens. U prošloj emisiji pitanje vjerojatno s novinarskog stajališta možda nije ni korektno, ali nisam vas to želio pitati u prošloj emisiji. Međutim, čitam, slušam komentare, pa mi neki kažu pa daj, pitaj. Neki u svemu čak ide i teoriju zavjere nekako. Vi ste naime za njih desničarska krtica instruirana i politički angažirana od svog svekra Slavena Letice, dokazanog desničara. Što vi u stvari radite u politici? Koga vi to predstavljate? Sebe. U čije ime radite? U svoje. I u ime svih onih koji jednostavno žele jednu pristojnu, normalnu državu, jedno građanski orijentirano društvo u kojem svako od nas može realizirati svoje šanse, a da mu za to nije potrebna garancija ili jamstvo stranačke iskaznice neke od dominantnih političkih stranaka.
vrlo jednostavno. Nisam niči projekt. Dakle, vrlo je teško uopće referirati se na sve te teorije zavjere, jer svakih pola sata niču neke nove. Dakle, za neke sam projekt Zorana Milanovića, struktura koja stoji iza njega. Dakle, nema oko... Neki me povezuju, dakle, nema s kime ne povezuju. To su sve zapravo čista podmetanja, pomalo je tragikomična. Nećemo ulaziti u obiteljske odnose, ali Letica vas pusti u kuću. Živim u njegovom stanu, u stanu koje je njegovo vlasništvo. Nije me deložirao. Cijeni me, voli me kao svoju snahu, kao člana obitelji, kao i ja njega. Postoji jedno poštovanje. Mislim, ja zapravo ne razumijem što je tu tako čudno ili tako sporno. I u svom profesionalnom krugu, nekim poslovnim kontaktima, pa čak i među prijateljima, imam one s kojima se ne slažem ili ne slažem u političkim razmišljanjima do kraja. Ja u tome vidim samo svoj nekakav dodatni plus, da mogu uspostaviti dijalog sa nekim ko se možda nikad sa mnom oko pojedinih pitanja i tema neće složiti. Ali to ne znači mržnju, to ne znači onaj rovovski rat, to ne znači skakanje nekom za vrat ili u oči onom grču i u ostrašćenim jalovim raspravama koje zapravo nas drže tu zakočene gdje jesmo, a ne omogućavaju nam da krenemo naprijed. Krenut ćemo na nekakva i sasvim konkretna pitanja, ali prije toga vas molim da komentirate također neke koji tvrde da Dalija Orešković i Start hrvatskim građanima nude dijagnozu ove države i ovog društva koju mi onako svi znamo već 25 godina. Svi smo mi ili većina nas je svjesna u kakvoj državi i u kojem društvu živimo. A gdje su rješenja? Kad liječnik da dijagnozu, onda nam daje nekakav recept, pa i terapiju. Jesmo li mi od vas ili Starta čuli ikakvu terapeutsku šansu za sve nas? Rekla bi nekoliko. Dakle, da bi došlo do te terapije, prvo morate raščistiti put i otkloniti sve one prepreke koje onemogućavaju da lijek počne djelovati. Što to zapravo znači? Evo, bliže nam se europski izbori, a nakon toga doći će i svi oni ostali o kojima zapravo ovisi naša sudbina. Mi imamo jednu situaciju koju je jedan od ljudi koji sam danas imala priliku upoznati ovdje u Rijeci jako lijepo opisao. Rekao je da se birači u Hrvatskoj dijele na dvije kategorije. Jedna je, ili u pravilu, ili u velikom postotku na te dvije. Jedna su oni koji izlaze na izbore zato što od toga imaju koristi. Bilo da glasaju za HDZ ili u nekim sredinama za SDP. Dakle, vezani su ne samo stranačkom iskaznicom, nego osobnom egzistencijom, bilo kroz radna mjesta ili kroz neke druge poslovne odnose povezane sa tijelima javne vlasti. A druga kategorija su oni koji uopće ne izlaze na izbore jer smatraju da nemaju za koga glasati, jer su zapravo do te mjere demoralizirani i rezignirani da nikakvu šansu ne vide u ovom društvu, na ovoj političkoj sceni, da do nekih promjena dođe. I nažalost, ono u čemu su ove dvije dominantne političke stranke do sada bile uspješne, a možda i neka loša iskustva sa nekim drugim opcijama koje su narasle pa nestale, uvjerilo je većinu naših građana da ti glasovi koji će biti dani za neke nove opcije su bačeni u vjetar. A zašto mislite da su oni koji ne izlaze na izbore isključivo to čine zbog rezignacije, apatije? Poznam priličan broj vrlo pametnih ljudi koji ne izlaze na izbore jer nemaju za koga glasati. Kažu, loša je ponuda. Pa ovog puta mislim da ta ponuda ipak nije tako loša. Na kraju krajeva... Usta moja, hvalite me. Ne mislim tu samo na sebe. Mislim da ovog puta postoje neke druge opcije koje bi meni kao potencijalnom glasaču bile ili možda ili vrlo vjerojatno bile prihvatljive. Dakle, ponuda ipak postoji. Samo postoji strah i recimo postoji jedan dio birača koji su se i meni izravno obraćali, neki od njih su čak i danas otvoreno o tome razgovarali na ovom našem druženju, koji kažu da se ne mogu odlučiti za koga će glasati, za stranku Možemo, Pametno ili Start. Dakle, ne želim utjecati na nikoga kome će na kraju pokloniti svoje povjerenje, ali činjenica je da nekakav odabir ipak postoji i da to neće biti bačeni glasovi, ako ništa drugo. Neka ovi izbori posluže da se svi skupa prebrojimo, da vidimo ima li nas uopće još koji hoće. Kad na kraju balade dođe don't i uzme sve vaše glasove, ako ne pređete prag i da ih HDZ-u ili SDP-u.
Da, ali ipak će... Ne volim tog Donta. Ne voli ga niko i taj Dont je eto, imao svoju povijesnu ulogu, nekad za dobro, nekad za zlo. Ne treba zaboraviti da i kada je Milanovićeva koalicija 2011. došla na vlast, da su dobili 40% glasova, a 55% po Dontu. Dakle, 15% im je donio, što je značilo nekakvih 80 ruku u samom Hrvatskom saboru. Dakle, isto oružje na ovaj ili na onaj način može djelovati na različite opcije. Prema tome, zašto ne bi start u konačnici nakon evropskih izbora okupio oko sebe sve one koji nam nisu isti, ali možda možemo naći nekakav postotak preklapanja. Pa provjeriti može li taj Dont danas sutra igrati i u našu korist, kad je već tu. Samo ćemo se kratko osvrnuti na ono što je već prošlo. Je li vam danas, kad vidite kako se rasplela situacija u Lici, žao što niste uspjeli na vrijeme predati svoju listu i možda zaigrati i neku bitnu rolu tamo? Nisu uvijek stvari onakve kakve se čine na prvi pogled. Mi smo listu predali pravovaljenu i na vrijeme. Mi smo zbog drugih procesnih razloga bili onemogućeni sudjelovati na tim izborima i to zato što je zapravo odluka o raspisivanju tih izbora stupila na snagu isti dan kada je donesena. U tom trenutku još zahtjev za registraciju naše stranke nije ni bio podnesen. Samim time mi smo podredbama zakona već tada bili onemogućeni u tome da sudjelujemo na tim izborima. Ali mi smo u mjesec dana došli nekoliko puta na teren, došli o svom trošku u Ličko-senjsku županiju. Ušli je to ljudi... politički uspjeh, došli do Like o svom trošku. Ne. To pokazuje namjeru. Jer postoje druge političke stranke koje čitav niz godina djeluju na političkoj sceni, a da u tu županiju nogom nisu kročili. Oprostite, gospođo Orešković, svi ministri vlade Andreja Plenković su mjesec dana boravili u Lici svakodnevno. To je HDZ. Naravno. To je nešto drugo. Ja pričam o izazivačima, o tome da iznenadili biste se, mene iznenadilo da recimo nekakav rating starta, mi se čini da je Mrvica čak u Ličko-senjskoj županiji i bolji nego nekakav naš prosjek u tom trenutku na nacionalnoj sceni. Dakle, tamo postoji prostor, ljudi su željni konkretnog sadržaja, a evo, ova tragikomična situacija sa formiranjem novo izabrane skupštine najbolje pokazuje kako u Lici nema oporbe. U Lici možeš glasati za HDZ ili derivat HDZ-a, ili za neke opcije koje, evo, ako pričamo o crnokošuljašima i promoviranju hrvatskog grba sa prvim bijelim poljem, onda ne treba gledati dalje od Ante Starčevića. Dakle, to su neke opcije koje građanima Like sasvim sigurno ne mogu donijeti niti vrijednosno, niti moralno, niti u bilo kojem pogledu ništa dobro. Pa vi ste Orešković, zašto bi vi u Lici loše prošli? Osim što ste partizanka, tamo nema baš partizanka. Pa ja nisam, ja mislim, partizanka. Dakle, Marko Orešković, partizana. Da, ja štujem vrijednosti štuje za koje se borio partizanski pokret u Drugom svjetskom ratu. To da sam ja partizanka, to bi bilo krajnje nespretno za reći, jer živim u nekom drugom vremenu u kojem, barem sam ja tako odrastala, da se neke stvari prihvaćaju kao jedna civilizacijska tekovina. I možda to uporno forsiranje podjela na ustaše i partizane kao prvo mlađe generacije koje nisu dovoljno obrazovane jer se namjerno ne radi dovoljno na tome da im se objasni. Ili su loše obrazovane? Imaju oni povijest u školama? Postoje udžbenici s povijesti, nažalost čitao sam ih ja jer su mi kćerke učenice. Uče one povijest, nešto, ali potpuno iskrivljenu. Da li uče iskrivljenu ili ne, ili im se jednostavno pristupa na način koji nije primjeren njihovoj generaciji ili je negdje drugdje problem, to je meni teško govoriti. O tome mogu govoriti i nastavnici koji na tome izravno rade, ali kada bi se provelo istraživanje o tome kako naši primjerice srednjoškolci razumiju kontekst Drugog svjetskog rata, onog poraća, svih sukoba, svih problema koji su se tu dogodili, a koji eto još uvijek vuku repove i predstavljaju nekakve nacionalne traume i drame, i na koji način se to i dan danas odražava na izborne procese, a ja vjerujem da bi onda i njihovo promišljanje o tome koliko je važno poznavati povijest, koliko je važno moralno se prema njoj odrediti i koliko je važno to staviti u kontekst aktualnih i političkih i društvenih zbivanja, vjerujem da bi onda i rezultat
i njihov motiv da uopće izađu na izbore bio drugačiji. Gospođo Orešković, nedavno ste se oglasili na vašem Facebook profilu jednim kratkim esejem o hrvatskoj brodogradnji. Malo ste ga revidirali, vidio sam od prvotne namjere, završili. Jedno bilo onako srce drapetalna ovaj objava, a kasnije ste krenuli malo ipak raščlanjivati, rekao bih, puno ozbiljnije priču o hrvatskoj brodogradnji, pogotovo ovoj sjeverno-jadranskoj. Što ćemo s brodogradnjom? Što ćemo s Uljanikom? Što ćemo s 3. majem? Što ćemo sa tim ljudima? Samo da pojasnim taj prvi post. Onaj prvi je bio stvarno emotivan. Motiviran činjenicom da uistinu kada gledamo povijest brodogradnje i koje sve države i državne sustave proživjela, pokazuje se da jedino Hrvatska država je bila krajnje nesposobna da sa brodogradnjom upravlja i da za brodogradnju bude odgovorna. To smo zaključili već u ovoj emisiji, ne vi i ja, nego neki drugi gosti, da brodogradnju, konkretno Riječki 3. maj, nisu uništili ni Mađari, ni Austrijanci, ni Hitler, ni Mussolini, ni Tito, ali ga uništiše domoljubi. Domoljubi, pa toliko o domoljublju i onima koji se na to domoljublje pozivaju. Pitate me što sa brodogradnjom. Pa nisu sve tvrtke baš u istom stanju. Na kraju krajeva mi dan danas ne znamo pravu analizu, pravo stanje stvari, jer se informacije daju na kapaljku, ponovno netransparentno, ponovno na način da ja vjerujem niti onim tijelima koje bi trebala istraživati pojedinačnu odgovornost kako postojećih uprava, a tako i onih prije. Oni koji bi trebali prozivati i nadležne institucije koje nisu pravovremeno reagirale, nisu utvrđivale gdje je zapravo curi novac, a jasno nam je zapravo danas da se s novcem nije postupalo namjenski, nije se postupalo transparentno, nije se postupalo odgovorno, on je curio u nečije privatne džepove. I sad, kad bi danas podvukli crtu, ako je već poznat podatak koliko zbirno iznosi dugovanja, a kolika je vrijednost imovine, ako je jasno da se to ne može restrukturirati na način da se postavi na zdrave temelje, u tom slučaju, nažalost, je, barem kada govorimo o Uljaniku, stečaj nekakva neizbježna opcija. Niko s time nije sretan i ja ne kažem da time one koji su se našli u egzistencijalnoj neizvjesnosti ne treba zbrinuti. Država bi tu trebala biti svjesna da je ona prije svega odgovorna zbog svog nečinjenja, zbog manjka kontrole, zbog davanja jamstava, a da poslije se nije vodilo računa. Ajmo o tome. To mi je vrlo važno. Pravosuđe počelo raditi nešto oko Uljanika i 3. maja, pa pohapsiše članove uprava. Meni, a vi ste pravnica s iskustvom, pa mi vi pojasnite, nevjerojatno mi zvuči podatak da opet nitko iz politike nije odgovoran. Dakle, nitko. Pa kada smo kod tog spektakularnog uhićenja, podsjeća me na sva druga spektakularna uhićenja. Ne znam šta je prije toga bio Agrokor u pitanju. Ja bili od Deče iz Knežije nadalje. Dobro, drugačija je situacija. Naravno, sam govorim o spektakularnosti. Ja govorim o spektakularnosti koja se nekako, eto, kudli čudnog slučaja uvijek dogodi u trenutku kad to nekako korelira sa određenim izbornim procesima i kad je onda trenutnoj vlasti potrebno popraviti rejting i zamaskirati da i ona u tome svemu ima svoj dio kolača i svoj dio odgovornosti, pa kakav god on bio. Nemoguće je reći da politika nije odgovorna i vrlo vjerovatno kad govorimo o politici tu je teško otkloniti činjenicu da su odgovorni mnogi. Nažalost se i Uljanikom kao i sa brojnim drugim tvrtkama neovisno o postotku udjela vlasništva države u njima, upravljalo na način da se ključna kadrovska mjesta ne biraju po kompetencijama nego po političkoj podobnosti, jer su se i na taj način vezivali onda neki drugi poslovni odnosi i onaj odljev javnog kapitala koji je doveo do stanja kakvo postoji danas. Dakle, milijarde kuna su u pitanju, deseci milijardi kuna javnog novca, a to treba stalno napominjati da je to javni novac, novac svih građana Republike Hrvatske koji je odlazio u hrvatska brodogradilišta, sva, a ponajviše u Uljanik i u 3. maj. I znam, naime to je egzaktan podatak, da su Uljanikovci u nekoliko navrata tražili od Vlade Republike Hrvatske, od Andreja Plenkovića, da imenuje čovjeka iz Vlade u nadzorni odbor Uljanika. Naprosto da vlada izravno kontrolira, da ima neki mehanizam u ruci kojim će kontrolirati javni novac.
Vlada to nikada nije učinila da bi danas Plenković poentirao tvrdnjom, ali što hoćete od mene? Pa moji ljudi nisu u nadzornom odboru. Da, to je doslovno igra. Čini Plenković mi se tu može poentirati samo kod članova i simpatizera svoje stranke, kojima je zapravo potpuno svejedno što Plenković priča. Dakle, njihov motiv za izlazak na izbore i za zaokruživanje HDZ-ovog listića ne proizlazi iz suvislosti, logičnosti i integriteta onoga što Plenković izgovara. O čemu mi tu govorimo? Što se tiče člana nadzornog odbora, pa poznavajući mehanizam i tu kadrovsku politiku postavljanja podobnih, a nekompetentnih stranačkih ljudi, ne vjerujem niti da bi nekad bitno drugačija situacija bila i da je taj član nadzornog odbora u konkretnom slučaju imenovan. Ali bi se barem moglo prstom uprijeti. Ma moglo bi se, vraga. Da je vlada htjela voditi brigu o tome što se u Uljaniku događa, to se moglo napraviti na tisuću, doslovno tisuću drugih načina. Od kako poreznih ova, ustanova tako, nadalje. Pa naše porezne ustanove, nažalost, i brojna inspekcijska nadzorna i kontrolna tijela vrlo često idu džonom oštro prema najmanjima. Vrlo često se tako i eliminira neposlušna konkurencija. Dakle, oni koji jednostavno žele slobodno raditi svoj posao, ispunjavati svoje obaveze prema državi, ne pristaju nikom ubacivati ništa u kasicu prasicu i kao takvi, još pogotovo ako nekakve svoje simpatije izraze prema nekoj od oporbenih opcija, vrlo vjerovatno mogu očekivati da će im sutra dan sve moguće porezne inspekcije doći na vrat. Ali velikima se mi zapravo ne bavimo. I ne treba reći da smo mi ukinuli ono posebno porezno tijelo u USKOK-u koje se formiralo za vrijeme Milanovićeve vlade, a koje je baš trebalo raditi na istraživanju velikih financijskih malverzacija. Priču o brodogradnji završavam samo s najavom, ako može kamera pokazati, eto što mi moramo raditi. Organiziramo još jednu humanitarnu akciju. Ovaj put za radnike 3. maja, koji dakle ne dobivaju svoje plaće. Pa eto, radimo u Rijeci jedan veliki rock koncert. Ovdje su vam bendovi. 20. travnja, dakle ne ovu, nego sljedeću subotu. Dođite, evo, probamo malo pomoći još 3. majcima. Nikome nam nije lako, ali pokažemo još malo ili još zrno solidarnosti prema tim ljudima kojima je pomoć uistinu potrebna. A sada kad je Uljanikovci i 3. majci završeno cesti, vjerojatno će se još malo pogoršati sljedeći statistički podatak, gospođo Rešković. 1,12 radnika na jednog umirovljenika, kažem, s tendencijom daljnjeg smanjenja broja radnika, a povećanja broja umirovljenika. Naziva li se takva država održivom tvorevinom? Pa država nije više održiva zbog drugih razloga. Vi ste naveli samo jedan od sektora koji je pred kolapsom. To i je razlog zašto ja smatram da sada svi oni koji su postali svjesni ovog stanja i činjenice da se rješenje ne može tražiti u onim opcijama koje su taj problem i stvorile, nego moramo mi sami organizirati se, baš kao što su se ljudi organizirali ili će se organizirati oko ovog koncerta, kao što su se organizirali oko Mile Romčević Male i brojnih drugih. Dakle, svi pomalo shvaćamo da ova država više ne brine sama o sebi, o svom samopoštovanju, ne brine o institucijama, ne brine o ljudima, ne brine o onim servisima, javnim servisima koje bi svima nama kao građanima trebali služiti. Mirovinski je jedan od njih, ali tu je sustav obrazovanja, tu je i zdravstvo i ni drugi. I o tome ćemo govoriti. I o tome možemo govoriti. Dakle, kako riješiti problem mirovinskog sustava? Politika je zapravo tu da odredi smjer, da kaže koga će zapravo i na koji način štititi, a onda treba pustiti struci po onom sistemu dajte dite materi. Ako imamo primjerice jedan institut za javne financije koji je čitav niz publikacija napravio na temu što u tom mirovinskom sustavu nije napravljeno kako treba, onda odgovorna politika, ako ništa drugo, barem takve analize uzme u razmatranje i pita kako nam možete pomoći, što nam savjetujete, otkuda krenuti. Problem mirovinskog sustava, između ostalog, ne može se riješiti onim reformama koje su predložene od strane aktualne vlasti. Ključ problema je u tome što se većina mirovina ili veliki financijski dio mirovina ne isplaćuje iz onog sustava solidarnosti i uplata u taj mirovinski sustav, nego se nadoplaćuje 17 milijardi kuna po projekcijama na teret
na teret proračuna. Izvorno državnog proračuna. Ali jedno, pogotovo za vas političare, osjetljivo pitanje, pa molim odgovor. U Hrvatskoj, dakle, ima registrirano oko 500.000 stvarnih i lažnih branitelja. Veliki broj njih koristi mirovine. I to je veliki teret mirovinskom sustavu. Mislite li da se braniteljske mirovine, koji su najviše u ostalom, mirovine trebaju isplaćivati iz Ministarstva branitelja? Da bi se rasteretio mirovinski fond? Dakle, generalno, mislim, nisu samo, ja ću nazvati sve te mirovine po posebnim propisima. Nešto drastično moramo promijeniti. Malo prije sam krenula pričati o tome. Dakle, postoji čitav niz kategorija koje bi zapravo bilo bolje ili učinkovitije riješiti kroz nekakva socijalna davanja. Dakle, trebalo bi napraviti kompletnu reviziju i promjenu sustava socijalnog osiguranja, socijalnih nadoplata, pa onda, između ostalog, mislim da bi bilo dobro razmotriti i mogućnost da se jedan dio tih braniteljskih mirovina isplaćuje iz nekog posebnog fonda. A onda bi se usklađivanje visine provodilo na način koliko u proračunu i koliko u tom fondu ima sredstava. Kako bi mirovinski sustav sam po sebi, dakle onaj u kojem pravičnost postoji samo ako je... Dakle, što se danas događa? Danas se čini da veću mirovinu ima onaj koji nije ostvario puni radni staž od onoga koji jednostavno nije to odradio. Dakle, to ne motivira ljude kao prvo niti da ostanu u takvom sustavu još dok su u radnom odnosu, jer znaju danas, sutra, moja mirovina ovdje pod ovakvim uvjetima neće jednostavno vrijediti ništa. Također treba voditi računa i o visini plaća. O tome ćemo sada, ali prije toga jedno pitanje. Gospođo Orešković, ovdje ste možda i znate nekakve konkretne podatke. Koliko je hrvatskih poslodavaca kazneno odgovaralo zbog neisplate plaća? Radnika je dakle sve manje, a sve više i onih koji rade, ali vrlo neredovito dobivaju svoju crkavicu. Je li tko odgovarao za nešto što je kazneno djelo? Vrlo vjerojatno je. Ja kao odvjetnik nemam taj podatak, niti mislim da na taj način Ministarstvo pravosuđa ili pojedini sudovi vode evidenciju. Vrlo vjerojatno bi mogli na zahtjev napraviti neku analizu. Međutim, treba ponekad neke od tih poslodavaca pitati a zašto ne isplaćuju plaću i o kome se radi. A zašto bi to mene kao radnika bilo briga? Neka poslodavac stavi ključ u bravu. Ja se tu s vama slažem. Ta neizvjesnost u i radnopravnoj, ali onda i u socijalnoj državi, jedan je od razloga zašto sve veći broj naših građana spas pronalazi u odlasku iz države, u pronalaženju radnog mjesta i života u nekoj od uređenih pravnih država. Dakle, tamo gdje ne funkcionira pravosuđe, ne funkcionira ni ekonomija. Vi ste spomenuli šta svakog prosječnog radnika zanima. Problem je između ostalog u tome što kada biste vi kao radnik tužili svog poslodavca za neisplatu samo jedne plaće, vaš spor bi trajao, iako je zakonom zagarantirano da bi trebao biti hitan, to se ne bi, dakle, do pravomoćnosti presude čekali biste možda i po nekoliko godina. Dakle, svi gospodarski uspjesi, ekonomski oporavak, ekonomski napredak i rast ne ovisi toliko, ili barem je to moje čvrsto uvjerenje, hoće li se naša ekonomska politika, po onome što kažu teoretičari, nasloniti na nešto ljevije, socijalnije, socijalno-liberalne ili neoliberalne modele. Da bi ekonomija mogla funkcionirati, država kao servis mora biti čvrsta, jaka, pravedna, dobro uređena i učinkovita. To između ostalog znači i brzo pravosuđe. Čini mi se da ste htjeli reći u jednom trenutku, neću reći opravdati, ali ipak naglasiti da država strahovito opterećuje i poslodavce. Nesporno je da opterećuje. Kao olakotna okolnost na sudu kad ih budem tužio za neisplatu plaća. Šalim se, ali pretpostavljam da i poslodavac ne čini to samo eto tako iz obijesti. Pa točno sam to htjela reći. Ne treba sve poslodavce stavljati u istu kategoriju. Koliko je njih zapravo bilo istisnuto iz tržišta zbog nelojalne konkurencije. Nemojmo se zavaravati. U Hrvatskoj mi nemamo tržišni kapitalizam. Sve dok mi imamo 576 jedinica lokalne i regionalne samouprave, od kojih svaka ima svoje trgovačko komunalno društvo,
Sve dok imamo toliki broj drugih pravnih osoba u vlasništvu županija, gradova, općina, države na kraju krajeva, 1400 trgovačkih društava u kojima se primjerice javne nabave provode tako da više manje uvijek imamo nekakvog pogodovanog, privilegiranog odabranog ponuditelja. Sve dok imamo bagatelnu javnu nabavu koja propisuje određena pravila, ali nekako se uvijek dogodi da neka od iznimki može poslužiti eto, kao sredstvo da se politički povezano interesnoj osobi dodijeli neki posao ili natječaj. Sve one tvrtke koje imaju namjeru konkurentno djelovati na tržištu zapravo nemaju realnu šansu. Kažete koliko 1400 tvrtki u državnom sektoru? Pretpostavljam da u javnom. Agencija, ustanova, firmi, gdje su još ministarstva. Pa nije li to ta vrlo učinkovita glasačka mašinerija? Naravno da je. Naravno da je. Pa evo, to je ono što je rekao danas taj Riječanin. To su ti glasači. To je ta prva grupa glasača. Oni glasaju jer znaju zašto glasaju. Za vlastitu egzistenciju i za svoj život. Otprilike. Međutim, sad mi se čini da sve veći broj ljudi prepoznaje da taj kolač koji se dijeli postaje sve manji. Mi smo malo po malo pojeli većinu torte, a ostale su samo neke mrvice. Dakle, svi oni koji razmišljaju o tome a kako će u takvom sustavu funkcionirati njihova djeca, shvaćaju i sami da se nešto dramatično i drastično mora promijeniti. Pa evo, Ličko-senjska županija u kojoj je Hrvatske države vlada i njome upravlja i nju pljačka i po njoj ora i kopa isključivo HDZ. Evidentan je i očigledan primjer dokud nas takav način odnosa prema državi, prema zemlji vodi. I tamo vam je taj omjer zaposlenog stanovništva 4:1. Krivo sam rekla. Na 4 zaposlena, 3 osobe rade u javnom sektoru. Da. Dakle, to kada pretvorimo u glasove, nisu samo te 3 osobe. Članovi obitelji. To su članovi obitelji, jer vrlo često je to jedna jedina plaća koja servisira čitavo kućanstvo. Nije za očekivati da će, ako ih se malo ne prodrma i proterese, oni od danas do sutra promijeniti svoj stav i glasati za nekog drugog. A kažem, u Lici nije baš da ovog trena i imaju neku alternativu. Kaže Andrej Plenković, hvali se, iako zna da laže, da je prosječna hrvatska plaća oko 6300 kuna. Sindikalisti su očito učili neku drugu matematiku i kažu da je prosječna hrvatska plaća 5400 kuna. Pa dakle, s tom visinom plaće, a pogotovo splaćamo 3, 3,5, a deseci tisuća takvih građana Hrvatske, ostane nam samo polako i u mukama umirati. Pa, ili druga opcija, ona ali još gora. Umirati. Svi oni koji imaju mogućnost na temelju svog znanja i kompetencija pronaći neko drugo radno mjesto u nekoj od drugih pravno uređenih država, već su davnih dana dali petama vjetra. I to će nas ubiti puno učinkovitije i puno prije nego ova vaša spora i bolna smrt o kojoj ste govorili. Mislite li vi, a ja sam sklon vjerovati tome i o tome sam već govorio u emisiji, da je ta stalna priča o demografskoj katastrofi Hrvatske u stvari samo svjesno laganje ovih građana, jer oni koji vladaju rade na tome da što više građana, pogotovo pametnih i sposobnih, ode iz države, kako bi ove države ostalo što glupljih i nesposobnijih koji su u stvari njihovi birači. Pa sad, ja se grubo izražavam namjerno. Neki su se s time javno i hvalili. Sjetimo se onog intervjua Kolinde Grabar-Kitarović, pa čini mi se da je to bilo tijekom 2015. 16. godine, čini mi se za Kleine Zeitung, kad je rekla da svi oni koji smatraju da vam ovdje nije dovoljno dobro, mogu slobodno i otići. I uistinu, mislim da je eto, u okviru jedne godine dana mi pričamo o cifri od 100.000 ljudi. E sad, ako bi to pogledali u nekom malo dužem vremenskom razdoblju, čini mi se da je u 5-6 godina otišlo oko 700-800.000 stanovnika. Mislim, debelo ispod 4 miliona već. Pripremate li vi svoju djecu za obrazovanje u nekoj normalnijoj zemlji? Srednjoškolskoj ili fakultetskoj? Pa u sve ovo upustila sam se motivirana strahom da će moja djeca jednog dana dati petama vjetra, tim više što obiteljski nekako mi se čini da smo puno bolje poziciji za otići čak i negdje preko oceana. Dakle, ko će riješiti probleme našeg vremena?
Moja djeca? Ne, dakle, svi mi koji želimo da generacije koje dolaze imaju budućnost i prosperitet ovdje, moramo shvatiti da je na nama odgovornost da barem pokušamo napraviti nešto. Sebe ne vidim niti kao velikog političara, niti kao velikog lidera. Vidim se samo kao običnog... Kao predsjednicu države? Ne. Ali o tome ćemo. I o tome ćemo. Ne, vidim se kao nekog ko je, eto, 5 godina kroz jednu javnu dužnost imao priliku, odnosno bio prisiljen gledati kako sustav funkcionira iznutra i to je na mene doslovno djelovalo kao otrov. Pelin kojeg, eto, baš bi bila sretna da ga nisam okusila. I to bitno mijenja percepciju. Nakon toga ne možeš više biti svoj. Ne možeš živjeti svoj život i reći pa moj životni standard je dobar, mene se sve ovo što gledam u toj mjeri i ne tiče. Nisam mogla okrenuti glavu na drugu stranu. Smatrala sam da ne kao politički lider ili budući predsjednik nečeg. Kao običan građanin koji vidi, gle, tu je problem, ja ću krenut, pa kako god to završilo i nadam se i doista jedina stvar u koju ja još polažem nade da će se meni rame uz rame naći što više ljudi poput ovih koji su danas došli u Rijeku i evo da nije bilo ove emisije, ja vjerujem da bismo mi ostali u razgovoru još i sad. Dakle, to je promjena. Ljudi koji će shvatiti mi imamo lošu vlast zato što imamo negativnu selekciju u političkim strankama. Zašto je to tako? Zato što se u pravilu svi oni koji imaju poštene i dobre namjere uzmiću radi valjda najgore i najnekvalitetnije grupe ljudi. Gospođo Orešković, Hrvatska je, spomenuli ste malo Milu Rončević, na svu sreću ona je sada zbrinuta u Americi, ali cijela Hrvatska pa i regija i Europa, ne znam do kud je sad došla ta lijepa, tužna, ali na kraju ipak lijepa priča o Mili Rončević, nas je sve potresla. Hrvatska je očito zemlja u kojoj se djeca sve češće liječe donacijama građana. Hrvatska je zemlja u kojoj se čitave bolnice ili bolnička odjeljenja opremaju nekakvom suvremenom opremom, ali donacijama građana. A na kraju Hrvatska je zemlja u kojoj aktualni ministar zdravstva kaže da jedan svećenik vrijedi više od 10 liječnika. Želim vas pitati je li ministar Kujundžić normalan i zašto nije? Dakle, da se odmah ogradim, ja nikome ne želim nikakvo zlo. Ali ovdje... Dobro, ako nije normalan, nije to zlo. Pa to je konstatacija i dijagnoza, ja bih rekla, poprilično točna. Ali ne radi se ovdje o tome. Ja ću sada karikirat, pa reći, s obzirom da ministar Kujundžić svoju dužnost obavlja u vladi, čija je parola vjerodostojno, pa neka onda ostane vjerodostojan sebi i kad mu zatreba bilo kakva medicinska skrb i liječenje njemu ili nekom od bližnjih, neka sazove svih tih 20 svećenika. Kozili i HBK. Tako je, na primjer, Svetom Vodicom. Neka obavi jednu od dijagnostičkih pretraga. Ali imam ja, gospođo Orešković, drugu ideju. Pa ja mislim da ga dobri ovaj bolnički uvjeti čekaju u Mostaru. A Mostarska bolnica je fino uređena vašim i mojim novcem kojim je Plenković donirao. Puno smo mi toga donirali Mostaru i susjednoj državi, koje, naravno, želim sve najbolje, ali ne na ovakav način. Mi smo novcem iz Hrvatske banke za obnovu i razvoj, koja je po zakonu izvozna razvojna banka, financirali gradnju jednog sakralnog objekta u drugoj državi, u Bosni i Hercegovini. A potom smo se čak dosjetili, toga se dosjetio Andrej Plenković, da kompletan kredit i kompletan dug otpiše. Treba se zapitati koji su motivi takvog upravljanja i raspolaganja javnim novcem. Čekajte, to je dozvoljeno zakonski. Pa, mislim, ako kažemo da je HBOR banka koja treba financirati rast i izvoz i gospodarske aktivnosti i izgradnju sakralnog objekta, ja pod tu kategoriju nikako ne mogu podvesti. Ali to su ona pitanja koja bi mi svi skupa i kao birači, glasači, javnost, nadležne institucije trebali postaviti Andreju Plenkoviću i njegove vlade. I na kraju kao građani. Koji pune proračun kojim Plenković raspolaže tako kako raspolaže. I ne samo Plenković. Mi stalno diramo Plenkovića, naprosto aktualan je premijer, predsjednik vlade. Bilo je takvih, možda ne tako loših, ali bilo ih je u ovoj državi puno koji su radili zlo. Vratimo se onda na onaj
prvi kotač promjena, pitali ste me kako, koja je to taktika, koja je to metoda, na koji način start može nešto promijeniti. Dakle, mislim da nas niko zapravo nije kao državu, kao građane, kao naciju naučio što je to demokracija. To nije nešto što se prakticira svake 4 godine izlaskom na izbore za okruživanjem listića. Između ostalog, da, i to je bitno. Pogotovo je bitno sad u svim nadolazećim izbornim procesima, ali to bi trebalo biti nešto što mi prakticiramo svaki dan. Provjerom u svom mjestu, u svom gradu, u svojoj županiji, jesu li uopće sve informacije koje bi trebale biti javno dostupne, javno objavljene? Jesu li u takvom formatu da ih možemo razumjeti, da ih možemo preispitivati? Kad ih počnemo preispitivati i prozovemo nekog da se o njima očituje i pozovemo na odgovornost, dolazi li do smjene, dolazi li do reakcije od strane političke opcije koja tu osobu na određeno mjesto postavila. Dakle, svi mi skupa moramo postati puno aktivniji ako želimo da oni koji na kraju dana dobiju priliku obnašati vlast imaju osjećaj da oni zapravo nama svakog dana moraju polagati račune i da su nam odgovorni. Malo sam čitao vaš program, ovo je vezan uz predstojeće izbore. Kažete, između ostalog, Hrvatska je dalje jedina zemlja članica Europske unije u kojoj postoje minska polja. Zatražit ćete 460 milijuna kuna od Europske komisije za razminiravanje Hrvatske. Ali meni je to smiješno, gospođo Orešković. Zbog čega tražite te novce od Europske komisije kada Hrvatska kudikamo veće novce troši, rekli smo, i na Bosnu i Hercegovinu, a da ne kažemo da bi novcem koji ide crkvi Hrvatska mogla razminirati ne samo Hrvatsku, nego vjerojatno i cijeli Afganistan i brojna druga ratna žarišta. Zbog čega tražite Europsku komisiju novce za nešto što je, kako bih rekao? Dakle, mi smo program koncipirali tako da s jedne strane se referira na ono što su građani identificirali kao pitanja koja ih najviše muče, a s druge strane kao nešto što izabrani europarlamentarac može postaviti kao temu u Europskom parlamentu i za to tražiti model provedbe određenih ideja. Ja smatram da je jako važno osvijestiti činjenicu da je Hrvatska jedina europska država koja još uvijek na svom teritoriju ima mine što ugrožava. Ne trebamo za to Brisel. Ali mi naša sredstva koja trošimo ovako kao što ste vi rekli možemo rasporediti drugačije. Mislim da je jako dobro dobiti i ovakvu vrstu podrške od strane tijela koja na neki način i ima fondove raspoložive za ovakvu svrhu. Pa koja je onda uloga europarlamentaraca ako neće na europskoj razini iz onoga što se tamo nudi nastojati povući najbolje za svoju zemlju i za svoje građane? Dakle, tu treba biti konkretan, tu treba tražiti prostor da se ono što će se zagovarati i dogovarati na europskoj razini ima izravan i pozitivan učinak na živote svih nas. Vidim da ste se ušaltali u priču koja traje već 25 godina. Pa kaže da je start u cilj željeznicom od Splita do Zagreba doći za sat i pol do dva. Super vam je cilj, jer taj isti cilj imaju i HDZ i SDP već 25 godina. Oleg Butković i danas mantra o nizinskoj pruzi Rijeka-Zagreb, ali se mi vlakom od Rijeke do Zagreba i dalje vozimo više od 4 sata i to ako je sunčano. Da, ali kontekst u kojem je ovaj dio europskog programa raspisan je nešto malo širi. Transeuropska mreža, brzi željeznica. Mi pričamo tako je, koja bi bila financirana iz sredstava Europske unije. Dakle, šta je europska? Mi, inače, vrijednosno, izvorišno, cijeli program je osmišljen tako da se vrati na temeljne ideje na kojima je Europska unija kao takva i nastala. I ako se ona svodi na protok, na slobodni protok ljudi, kapitala, roba slobodnog tržišta, mi želimo između ostalog istaknuti da se nije dovoljno napravilo na integraciji ovih država članica bivšeg istočnog bloka. Rubnih evropskih država. Rubnih. Smatramo da ta Europa bez granica slobodna u protoku svih ovih dobara, između ostalog, treba biti promovirana, a time se postiče i bolja integracija svih ovih država sa, recimo, razvijenim državama članica upravo kroz jedan ovakav projekt. Zamislite, recimo, da netko može ostati živjeti u Osijeku, primjerice, i imati radno mjesto u Mađarskoj, to dobro plaćeno radno mjesto, ili u Austriji, putovati svaki dan, a da mu se to životno... Ali zamišljamo mi to još 25 godina.
Dobro, ali mi to nismo... Nije teško zažmiriti i zamisliti. Pa nama je to jedino u Hrvatskoj preostalo. Zažmiriti, zamišljati, sanjati. Kako je to živjeti u normalnoj zemlji? A znate, onda je vrlo bolno kada otvorite oči. Ali mi imamo vrlo očito najlošiju željezničku infrastrukturu, najlošije vlakove i tvrtku koja zapravo služi ponovno kao nečiji kasica, prasica i uhljebnički aparat. Znate što mi je bilo jako smiješno? Sjetite se samo onog natječaja kad je ministar Marić, eto, nekako se uspostavilo da mu je brat isplivao na neko od rukovodećih. Rekao je ministar Marić, ako govorimo istom, ja govorim o ovome što obećao da se... Govorimo da nije rekao, pljunite me ovdje ako zatvorimo Sisačku željezaru. Da, o tom. Recimo, i to je on govorio. Dosta smiješno mi je djelovalo kad sam vašem programu pročitao porez na robote. Jeste li mislili na Jandrokovića kao Plenkovićevog robota ili... Ne. Porez na njonju. Porez na robote ne piše u toj sintagmi u samom programu i ne radi se o porezu na robote. To je tako, evo, iskorišteno u jednom intervju od strane jednog od naših ljudi na listi da privuče pažnju, ali ne radi se o porezu na robote, pogotovo ne. Bilo jako puno krivih interpretacija u medijima, rekla bih i zlonamjernih i smijavajućih komentara. Ali bilo je lijepih analiza, ja sam jednu pročitao koje se kaže da države koje su uvele, naime uvijek se bojimo da će roboti istisnuti radnu snagu, a istina je upravo suprotna. Gdje više visokih industrija, više radne snage, više zaposlenih ljudi? Da ja sad ne potrošim puno minuta vaše emisije, ja bih svakom preporučila da ode na YouTube. Ima jedan kratki filmić od minutu i pol od Billa Gatesa koji tumači zašto je bitno voditi računa o tome da se porez na automatizirani rad uvede pravovremeno i na vrijeme. Dakle, ne radi se o još jednom novom porezu, nego se radi o tome da onog trena kad mi tog radnika maknemo iz proizvodnog procesa, miče se iz sustava porezne naplate onaj dio poreza koji se isplaćuje, odnosno izuzima iz njegove plaće. Istovremeno, tvrtke koje su provele tako masovnu automatizaciju rada ostvaruju ekstra profit. Dakle, to je samo riječ o tome da se jedna vrsta poreza zamjenjuje drugom kako bi mogli servisirati sve ono što zapravo država i treba servisirati. Imamo 2 minute do kraja emisije. Upozoravaju me, prema tome imam 2 pitanja i 2 relativno kratka odgovora. Kažu upućeno da se posljednjih tjedana i dana radu crku ćete sa Zoranom Milanovićem. O čemu? Ne, ja sam se povremeno čula s njim kao što se čujem povremeno i sa drugim sudionicima na političkoj sceni. Imaju neku društvenu relevantnost. Mi nismo sklopili nikakav pakt, niti ćemo pakt sklapati. Ne radi se niti izdaleka o tome da Start ima ikakvu nakanu Milanovića podržati na predsjedničkim izborima. Ja sam s Milanovićem razgovarala o tome. Dakle, razmijenili smo svoja mišljenja, dobrim dijelom se podudaraju o ustavnim izmjenama, o načinu izbora predsjednika države. To sam upravo htio reći i vi se kao i on zalažete da sljedeći izbori za predsjednika države budu posljednji prema ovome modelu. Ja ne mogu reći da se za to još zalažem jer o tome stranka kao stranka nije provela svoju raspravu, ali moj osobni stav je da bi to za Republiku Hrvatsku bilo dobro. Rekli ste da je potrebno otvoriti jednu širu javnu raspravu uopće u funkciji predsjednika Republike Hrvatske. Kako vi zamišljate uopće funkciju predsjednika Republike, dakako osim da bali pehara i grli se sa znojnim mladićima u slačionici? Pa zapravo je ironično da će najveći uspjeh Kolinde Grabar-Kitarović biti zapamćen po tome što je ona svojim načinom obnašanja vlasti odnosom prema toj funkciji pokazala koje su sve mane ustavnog rješenja i gdje su sve nedostaci. Mislim da je njen ukupni dojam kojeg je ostavila kao i rezultati da će sigurno jak doprinos tome da svi skupa kažemo ovakva funkcija. Mislite li da je ona do savršenstva dovela besmisao te funkcije? Apsolutno. Do jednog kiča, do parade, do površnosti, do sramoćenja. Dakle, da opet ne ispadne da je to nešto osobno. Nije osobno, ali mi smo nedavno imali situaciju da Ivo Sanader se, između ostalih, našao uvrijeđenim time što nije bio pozvan
na proslavu 10 godina od ulaska Hrvatske u NATO savez. Uputio otvoreno pismo na kojemu se predsjednica države javno ispričala, smatrajući da to što nije bio pozvan, da je to jedan protokolarni kiks. Dakle, ja sam ostala u šoku, uzrujana, da kakva je to država koja smatra da se pravomoćno osuđenom bivšem premijeru koji je ostao dužan 17 milijuna kuna u državni proračun kojeg vrlo vjerojatno nikada neće uplatiti, mora ispričati za bilo što. Pa to je osoba koja ne da ne smije biti pozvana na bilo kakvo obilježavanje bilo kojih važnih datuma, nego bi trebalo biti ime koje se javno ne izgovara, jer nas sve zajedno sramoti. Pozvana na malo nogometni turnir zatvorskih ekipa. Dakle, to je za mene bio trenutak u kojem mi je došlo da javno pozovem predsjednicu države da se ispriča svima nama građanima za eto sramotu koju smo od nje mogli čuti. Eto, pozvali ste, bit će još prilika. Hvala. Gospođo Orešković, hvala vam lijepa na vašem gostovanju u Presjeku. Nadam se da smo bili jasni, da ste bila zanimljiva. U stvari, da smo bili zanimljivi, a da ste vi bila jasna našim gledateljicama i gledateljima. Puno uspjeha dalje u životu, radu i bavljenju politikom i sigurno će biti još prigode da se vidimo ovdje. Hvala još jednom. Poštovani i poštovane, dakako hvala i vama što ste ovaj četvrtak bili uz Presjek, a do sljedećeg lijep pozdrav i doviđenja.